Blaže bije. Tko te preobrati? Blaže bije. Tko u tebe ljubav ponovo usadi? Ovako si stisnut, smrvljen, razmrvljen. Blažen bio. Tko ti oči ponovo otvori, zjenice proširi. Šake otvori. Blažen bio tko te odriješi. Da se poput sjemena rasipaš u oko. Da iz tebe nikne cvijeć i drveć. Da rijekom potečeš, spustiš se ni slapo, da opet vjeruješ. Da opet vjeruješ. Da sve umire, ali ljubav ostaj. Ne zatvaraj se poput školjke. Prelomi se na dva dijela. U svakom je dragocjenost tvoje biti. Ne sumnjaj da blažen možeš biti. Kad ptice utihnu, kad u moru meduze se namnoš, pa nitko ne ulazi. Čemu išta služi? Svega ima, ničega nema. Tako se i ti osjećaš. Omilostivi. Na njega stavi bilje ljubavi. Da može ponovo niknuti.